razgovor s povodom. Dragi naši slušatelji, u studiju Laganini Požege imam dragu gošću, s nama Ivana Domanović, kustosica povijesnog odjela našeg gradskog muzeja Požega. Ivana, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu i lijep pozdrav svim slušateljima. Imamo, ja ću ovako reći, samo dobre vijesti iz našeg gradskog muzeja Požega, jel tako? Tako je, da. Veliko mi je zadovoljstvo evo da danas možemo obavijestiti javnost da smo digitalizirali najstarije požeške novine. One su sada dostupne za pregledavanje na muzejskim stranicama. Radi se o glasniku Županije Požeške, tjedniku koji izlazi u periodu od 1891. do 1919. godine i to je bio list za pouku, gospodarstvo, društveni i javni život cijele tadašnje Požeške županije. Muzej čuva većinu brojeva glasnika, dakle nemamo kompletna godišta, iako imamo većinu. Vjerujem da će ovi sadržaji služiti svim korisnicima, nekima za istraživanje, a mnogima i za zabavu. I ova digitalizacija je financirana sredstvima našeg osnivača, odnosno grada Požege, a provela ju je zato specijalizirana tvrtka Point DO iz Varaždina, koja već ima puno iskustva s digitalizacijom tiskovina. Jel možemo našim slušateljima malo pojasniti kakvi se sve sadržaji i podaci mogu pronaći u tim novinama? Pa naravno, mnogobrojni naši korisnici, a možda i neki od slušatelja, već dugi niz godina traže na uvid ove novine u svrhu istraživanja, za primjerice pisanje knjiga, znanstvenih članaka, diplomskih radova, istraživanje političkog života, gospodarstva, kulture itd. Podaci koji se mogu pronaći u novinama su zaista raznovrsni jer pokrivaju ne samo područje naše županije, već se mogu iščitati i tadašnje svjetske vijesti te reakcije ljudi iz tog perioda. Iznimno su važne stranice s reklamama koje nam daju uvid u požeške obrtnike i trgovce tog vremena. Kao što sam rekla, dakle, mi nemamo sve brojeve glasnika, no imamo većinu, ukupno 1060 brojeva, to jest točnije 5928 stranica. Jedino Nacionalna sveučilišna knjižnica u Zagrebu ima kompletne glasnike. Cilj ovog projekta je bio da što veći broj korisnika može istraživati glasnike iz udobnosti svog doma, budući da su zato prije morali dolaziti u muzej. Kada su na uvid dobivali, dakle, CD s novinama, nisu dobivali fizički predmet. 2006. godine je provedena prva ta digitalizacija novina i tada su se novine mogle pretraživati jedino po godini izdanja ili po broju. I to je tada 2006. godine bilo veliko postignuće za naš muzej, no sada su ti sadržaji i tehnologija zaostali, posebice jer su novine u međuvremenu restaurirane, tako da se sada mogla obaviti puno kvalitetnija digitalizacija i omogućeno je puno šire pretraživanje na zadovoljstvo i muzeja i muzejskih korisnika. Kako onda i gdje pretraživati glasnik Županije Požeške? Pa kada posjetite našu web stranicu www.gmp.hr, tamo ćete vidjeti link na kojemu se mogu pretraživati novine. Kad kliknete na taj link, otvorit će vam se jedan novi prozor u kojem onda možete pregledavati novine, možete birati godinu i broj novina ili datum. Kada kliknete na onaj broj koji vas zanima, otvorit će vam se novi prozor u kojem onda možete čitati te novine, dakle taj broj novina, i možete birati želite li da vam prikaz bude baš u obliku novina ili u obliku teksta. Također možete pretraživati glasnike, na traci oznaka imate jedno povećalo i kad na njega kliknete, otvorit će vam se prozorčić za pretraživanje gdje onda upisujete ključnu riječ, tim da možete pobliže odrediti koji vas vremenski period konkretno zanima. Dakle, možete pretražiti glasnik u periodu recimo od jednog mjeseca konkretnog ili jedne godine ili čak i dakle za cjelokupni period izlaska novina. Evo Ivana, iako ste se morali preseliti, zgrada muzeja nam se uređuje, imate stvarno prepune ruke posla, pa što nam još pripremate za ovaj, reći ćemo, kasno ljetni ili možda jesenski period? Pa da, budući da smo ove godine izmješteni zbog projekta Požeške bolte, odnosno zbog obnove muzeja, u susret nam je izišlo društvo Naša djeca, te predsjednica tog društva, gospođa Ines Čereg, koje se od srca zahvaljujemo, kao i gradu Požegi na ustupanju prostora. Naime, pripremamo izložbu od 100 godina tvornice Zvečevo. Ta će izložba biti priređena upravo u tom prostoru društva Naše djece u ulici Matice Hrvatske 13 i to je jedan manji prostor, no prikazat ćemo povijest i djelovanje tvornice u ovih 100 godina. Izložba će biti otvorena 26. kolovoza, dakle ususret Aurea Festu, no svakako ćemo vas na to još posjetiti.
Razgovor s povodom.